Belgijski lur. Djevica siromaha u Baneu. Ukazanje Majke Božje u Baneu. Bane se nalazi 20 km istočno od Liježa. U ovoj dijecezi nastao je blagdan Tijelova i djelo stalnog klanjanja, a prve svibenske pobožnosti proslavljene su u sjeni Bazilike Svetog Martina. Iz Liježa putovali su i prvi belgijski hodočasnici za Lourdes. Kućica obitelji Beko bila je nešto izdvojena od sela. Pred kućicom je bio vrt, a seoski put odvajao ju je od šume jela. Obitelj Beko imala 7 djece, a najstarije je bijaše Marijeta, koja je tada imala 12 godina. Upravo je nju izabrala Presveta Djevica. Mala Marijeta rodila se na dan blagovijesti 25. ožujka 1921. U kućici Beko nije bilo križa na zidu, na misu se rijetko odlazilo. Vjerski odgoj se završavao prvom pričešću. Otac obitelji u svom siromaštvu predao se bio suviše zemaljskim nadama i bio na strani onih sila koje su obećavale zemaljski raj suprotno Božjim obećanjima. Dana 15. siječnja 1933. zbilo se prvo ukazanje Djevice Marije u 7 sati navečer. Marijeta pogleda kroz prozor prema šumi jela, očekivala je dolazak Žulijena, svog 10-godišnjeg brata koji je nekamo odlutao, a već je pao mrak. Iznenada, u crnoj noći Marijeta ugleda svjetlost u vrtu i u njoj blistavu gospođu. Stajala je uspravno i promatrala djevojčicu. Lijepa gospođa bila je obučena u bijelu dugu haljinu, a oko struka imala je plavi pojas. Preko glave imala veo. Marijeta pozove majku, koja također ugleda svijetlo obličje poput žene omotane bijelom koprenom, ali ne prepozna djevicu i ne dozvoli djevojčici da izađe iz kuće. Marijeta počne spontano moliti krunicu koju je jednom našla na putu i sačuvala. Kroz prozor je mogla vidjeti Presvetu Djevicu kako pomiče usnama, kao da nešto govori, ali ništa nije mogla čuti. Od toga dana Marijeta će nastaviti svoje molitve, redovno će odlaziti na misu i na vjeronauk. Kažu da je istim žarom molila po 5, 6 ili 7 krunica dnevno. U srijedu 19. siječnja 1933. ne vodeći računa o mraku koji je bio pao na selo, Marijeta izađe u mali vrt u 7 sati na večer kao poticana nekom unutrašnjom silom. Na dnu staze u vrtu, na rubu seoskog puta, ona klekne i poče moliti krunicu. Iznenada raširi ruke, nad šumom ugleda djevicu koja joj se približavala. Prođe između dva vrha jela i zaustavi se neposredno pred djevojčicom. To je bilo ono isto mjesto na kojem je Marijeta ugledala Presvetu Djevicu prošle nedjelje. Sada je lebdjela na 30 do 40 cm nad zemljom, a stopala su je počivala na sivkastom oblačiću. Bijela haljina bila je duga i pokrivala joj lijevo stopalo, a samo desno je Marijeta mogla vidjeti i ono je bilo ukrašeno zlatnom ružom.
Djevica je preko glave imala bijeli veo, a haljina je preko pasa bila vezana plavim pojasom. U desnoj ruci imala je bijelu krunicu. Pogledom usmjerenim prema djevici, Marijeta je molila krunicu. Promatrala je nasmiješeno lice gospođe. Učinilo je se kao da i ona moli, ali nije ništa čula. Vidjela je kako je gospa daje znak da je prati i kako se pokreće. Marijeta pođe za njom. Ona me zove, reče ocu koji je s čuđenjem gledao svoju djevojčicu. Otac se bio upravo vratio iz župskog ureda kamo je bio otišao potražiti župnika ili kapelana, pa kako nije našao ni jednog od njih, on je došao na mjesto ukazanja s dva susjeda što ih je pozvao. Gospođa se zaustavi, pored puta, neposredno u šumu jela. Marijeta pade ničice pred nju. On je se nalazio uz put jarak. Pruži ruku u vodu, reče djevica. Neoklijevajući djevojčica je posluša. Po prvi put na tom mjestu izbi izvor žive vode i to usred zimskoga dana kod minus 12 stupnjeva. Ovaj izvor je namijenjen meni. Rekavši to, djevica se uzdiže i nestade nad jelama. Laku noć i doviđenja. Tog dana župnik bješe poslom otišao u Liež. U povratku je razgovarao s ocem benediktincem Bonifacijem del Marmalom i s grofom od Kouedika. Pričali su o događaju koji se zbio kod Bekove kuće. Župnik reče, samo kad bi se Beko Marijetin otac obratio, to bi mogao zaista biti znak. Župnik nije dugo čekao na taj znak, kad je već bio u Baneu, na kraju dužeg razgovora sa svjedocima, Marijetin otac reče župniku, sutra bih želio da se ispovjedim i da se pričestim, nisam se pričestio od prve pričesti. Sutradan, na jutarnjoj misi, Beko se pričestio. Treće ukazanje zbilo se u četvrtak 19. siječnja 1933. Marijeta ode u vrt da moli, u isti sat kao i prethodnog dana, samo što je kleknula, a već je širila ruke prema lijepoj gospođi koju je ponovno ugledala. Vidjela je kako dolazi iz daljine i kako u svojoj pojavi postaje sve veća lebdeći nad jelama. Spustila se na ono isto mjesto kao i prilikom prethodnih ukazanja. Tko ste vi, moja lijepa gospođo? To je bilo prvo pitanje male Marijete. Ja sam djevica siromašnih. Lebdeći nad zemljom, djevica siromašnih dođe do izvora koji je izbio iz zamrznute zemlje. Klečeći pred njom, Marijeta joj postavi drugo pitanje. Lijepa gospođo, vi ste jučer kazali da je ovaj izvor namijenjen vama. Zašto ne i meni? Djevica siromašnih se nasmiješi i odgovori, ovaj izvor je namijenjen svim narodima i poslije kraće pauze doda, da bi se liječili bolesni. Marijeta se zahvali, a presveta djevica reče, doviđenja. Molit ću za tebe. Tijekom četvrtog ukazanja koje se zbilo u petak 20. siječnja, djevica siromašnih tražila je da joj se podigne mala kapela. Nije se potom pojavljivala sve do 11. veljače, a za sve to vrijeme Marijeta je dolazila na mjesto ukazanja uvijek u isti sat, bez obzira na sve nepogode, da moli svoju krunicu. Dana 11. veljače djevica reče, dolazim ublažiti patnje. Tijekom šestog ukazanja koje se zbilo 15. veljače, Marijeta zatraži neki znak od djevice. Presveta djevice, gospodin kapela mi je kazao da tražim neki znak od vas. Na taj zahtjev gospod govori, vjerujte u mene i ja ću vjerovati u vas. Molite mnogo.
Tog trenutka djevica siromašnih povjerila je Marijeti jednu tajnu. Nešto što ne mogu nikome kazati, ni tati, ni mami, govorila je Marijeta. Tijekom sedmog ukazanja 20. siječnja 1933. djevica siromašnih se više nije smiješila. Moje drago dijete, molim mnogo. Zadnji osmi put se gospa ukazala 2. ožujka. To večer kiša je padala gotovo u mlazevima. Marijeta je molila krunicu. Iznenada je kiša stala, nebo se razvedrilo i pokazale su se zvijezde. Gospa se pokazala djevojčici. Ovaj put se nije smiješila, bila je ozbiljna i rekla: "Ja sam majka spasitelja, majka Božja, molim marljivo." Ranije je gospa odlazila uz pozdrav au revoir, doviđenja. Ovaj put je kazala adieu, s Bogom. Belgijski lurd. Djevica siromaha u Baneu. Nije više bilo ukazanja u Baneu, ali hodočašća traju sve do današnjeg dana. Lako je bilo uspostaviti izvjesnu vezu između Banea i Lurda. Djevica se pojavljuje kao u Lurdu. Bijela duga haljina, bijeli veo, plavi pojas, zlatne ruže na bosim stopalima. U Baneu je Marijeta viđala kako djevica dolazi iznad šumarka jela. Pokazala je točno mjesto između dva vrha jela. S busolom u ruci, neki ljudi zaključiše da je to upravo smjer Lurda. Prva pojava 2. serije ukazanja 11. veljače dogodila se upravo na 75. godišnjicu 1. lurdskog ukazanja. U Belgiji je već od početka stoljeća među narodom vladalo uvjerenje da će se 75 godina poslije Lurda djevica ponovno ukazati van Francuske pored granice. Porijeklo tog proročanstva datira iz vremena kada je jedna pobožna Belgijanka više uzastopnih godina pješice hodočastila u Lurd prosjačeći i čineći pokoru. Konačno ona priopći kao obećanje svoje tvrdnje o pojavi lurdske gospe u uslovima koji će se u Baneu upravo ispuniti. Prior Dominikanaca u Brislu, otac Liekens, govori: "Između 1906. i 1911. tijekom mog boravka u Ostendu, ja i otac Briker iznenada se nađo smo, pomalo zbunjeni, nad jednim kratkim tekstom koji je bio tiskan i koji nas je obojicu zainteresirao. Pisalo je: 75 godina poslije lurskih ukazanja presveta djevica će se ukazati van Francuske u blizini jedne granice." I članovi družbe Isusove u Belgiji bili su impresionirani istom najavom. Otac Isusovac Šener ispričao je u Baneu 1950. godine: "Jednog dana u našoj rezidenciji Isusovačkog novicijata ja sam svojim ušima čuo jednog našeg oca koji je govorio o tome kako će se 75 godina poslije Lurda pojaviti ponovno lurdska gospa. To je bilo oko 1905. godine kada sam to čuo." Već godine 1935. osnovana je komisija da ustanovi ukazanje u Baneu. Zaključak i konačni rezultat je predan u Rimu 1937. Biskup Kark Hofs iz Liježa potvrdio je 1942. godine da su događaji u Baneu nadnaravni te odobrio javno štovanje.
Iza Gospina izvora podignuto je u šumi svetište za brojne hodočasnike. Danas je svetište u Baneu najveće svetište u Belgiji kojeg posjeti više od 500.000 hodočasnika. Marijeta Beko doživjela je 90 godina života, umrla je 2011. u Baneu. Gospu iz Banea nazivaju i djevicom siromaha. Tamo se danas nalazi poznato Marijansko svetište u koje znaju hodočastiti Hrvati iz Njemačke, Belgije i Nizozemske. Svetište u Baneu posjetio je i papa Sveti Ivan Pavao II.